Evo, startala je juniorska utrka i sada ćemo odmah već nakon prvih par krugova, pogotovo nakon prvog prolaza, vidjeti taktiku, ali u svakom slučaju očekuje se utrka od 3.20 do 3.30 po kilometru. Tu bi negdje trebale biti medalje 3.20, 33.20, 3.30, točno 35 minuta, 34.16 trčao je prva Hrvatske Salope, koji tamo vidimo vodi u zelenom dresu, iza njega odmah Tončinić i redoslijed trkača, vidjet ćemo sada kada budu prolazi. Ako je spremne medalje, možemo pozvati i proglasiti Edmonda Dobrunu i Matka Pintorića za juniore, a čekamo da nam se dođu rezultati seniora. Evo, kod seniora, dakle, Bruno Eren, 46-17, Antonio Belas, 53-38 i Boris Lacković, Dinamo, 57-39. Dakle, kod seniora, Eren, Belas i Lacković, a kod juniora, Dobruna i Pinturić. Imamo, dakle, dva proglašenja. Dva kompleta medalja za prvenstvo Hrvatske i za Grand Prix, pa nam javite evo iz organizacije Skoba Mladost kada bude spremno, isto tako i treneri pobjednika iz Skoba Agram za dodjelu juniora i seniora. Četvorka se polako odvaja, a tamo i trojka čekaju prolaz na prvih 1000 metara. Kada dođu do cilja, još 200 metara do prolaza, Tončinić Salopek na prva dva mjesta. Blažić i Cvitić. 189 Blažić, 191 Cvitić, to je ta četvorka. I ovdje Niko Kožul i dvojac iz Bjelovara, Čavić i Ožvatić. Čavić 2005. godište, Ožvatić 2005. Kožul 2005. Blažić 2006. Salopek najstariji 2004. i Cvitić 2005. Dakle, do godine svi ovi koji su 2005. i 2006. do godine još imaju juniorski staž, a vidjet ćemo sada prolaz na prvih 1000 metara. Biće to dobar prolaz, evo, ispod 3.20 će biti prvih 1000 metara. Prolaz negdje na 3.15, 3.16, tu negdje je prvi kilometar. Dobar prolaz, vidjet ćemo mogu li zadržati taj tempo, a druga skupina 10 sekundi sporija, 3.25. Evo, molimo da se pripreme medalje za proglašenje, dakle, Erend Belac Lacković kod seniora, a kod juniora Dobruna i Pintorić i trener Marko Katalinić, jer za dodjelu. Ako su spremne medalje, pa možemo evo krenuti dok trkači trče na 10.000 metara. Krenut ćemo prvo sa juniorima, dakle, juniori, 10.000 metara. Gleda medalje, para je, gdje se da pripremi.
proglašenja u kategoriji juniori. Marko Katalinić, trener vas klubu Agram, podijelit će medalje u ovoj kategoriji za juniore na 10.000 metara. Dva kompleta medalje, dakle za prvenstvo Hrvatske i za Grand Prix. Drugo mjesto je srebro za Matka Pintovića, člana Agrama, 55.03.0. Srebro za prvenstvo Hrvatske, srebro za Grand Prix. A prva Hrvatska za 2023. u kategoriji juniora je Edmond Dobruna, 47.05, manje od 3 sekunde je on blizu hrvatskog juniorskog rekorda, jednog od najstarijih rekorda Hrvatske. Evo, zajedničko slikanje, isto tako ćemo sada, kada budu spremni, proglasiti i seniore na 10.000 metara. Evo tamo kad negdje budu prošli 2000 metara trkači. Vodeća skupina, dakle Salopek Tončinić, Blažić i Cvitić. Drugi kilometar, evo, nešto malo sporije, bit će to na 3.21, 6.37, neslužbeno, ako ručno štopano, 6.37, 6.38, tu negdje prolaz na 2000 metara. Ako imamo spremne seniore, Lacković, Erec, Belas, također možemo krenuti sa dodjelom za 2023. Ovdje je trkači Borika, Ožvatić, Čavić i Kožul koji ide fino, mekano ovako 7.10, dakle po 3.35, Kožul koji trči 400-800 metara, ponekad je 1500, evo sada ovdje za juniore na 10.000 metara, trenutno na 6. mjestu. Ako smo skupili sve seniore, Marko, možemo. Lacković, 57.39.2. Brončana medalja za prvenstvo Hrvatske i brončana medalja. Belas, 53.38.2, srebro, ali Belas je postavio i novi rekord Hrvatske za mlađe seniore. Do sad je bilo najbolje vrijeme 58.09, to se vodilo kao najbolji rezultat. Evo Belas, još jedan rekord uz onaj dvoranski, sada na 10.000 metara, a zlatni je rekorder Bruno Eren, 46-17 godinama, evo nepobjedivi kodač. Čestitamo i Bruni i onu brončanu medalju na prvenstvu Balkana na 35 km. Mislim, prije tjedan dana, evo, ovdje sada titula prvaka. Čekamo sada još sljedeći prolaz, još 200 metara na 3000 metara. Trojka se odvaja, Salopek, Tončinić i Blažić, Cvitić na četvrtom mjestu. Bilo je put,
Dakle, Bruno Elend prvi, 46-17, Belas tim rekordom Hrvatske za mlađe senjore 53-38, Lacković 57-39, Dimitrijević četvrti 1-0-1-54, Berislav Demčić 1-0-4-36,2, evo na nivou tog prošlogodišnjeg rezultata, Fabio Rucijer izvan konkurencije 1-0-3-0-3-0-5. Dakle, 1-0-3-0-3,5 za Rucijera. To su rezultati seniora. U međuvremenu je tamo prošao i treći kilometar. Sljedeći kilometar bit će ovdje kada budu imali 15 krugova, dakle za dva kruga. Bit će taj četvrti kilometar, polako se nižu kilometri, a krenula se i prva Ibe Rudanja, trojka i dalje bez promjene. Tamo Salopek diktira ritam, prati to Blažić i Tončinić. Četvrto mjesto, Ivan Cvitić. Četvrti kilometar, bit će to ispod 13.20, dakle Salopek i Blažić diktiraju dobar ritam, ritam za 33 minute, ako ne se vrati tempom, a tu 4 sekunde zaostaje Noa Tončinić, još 6 kilometara. Salopek Svetice, Blažić Agra. Sljedeći prolaz na 5 km, Tončinić Velika Gorica. Kožul za Agra. Toni Ožatić, 4-1-4-7, startni broj, Borin Bjelovar, 2-5 godište. Cvitić je na četvrtom mjestu ukupnog poretka. Drugi član Borika Bjelovara je Ivan Čalić, 4-1-4-8, startni broj. Thank you.
još 200 metara do pola staze, do prolaza na 5000 metara, Salopek Blažić i dalje u vodstvu, Tomčinić treći. Tamo Cvitić je na četvrtom mjestu, Kozol ima krug za ostatka. Jedan 4-7, Antonio Ozakić, Cvitić iza njega, a tamo Salopek i Blažić prolaze na 16.36, nesuzbojne prolaz, 16.36, to je utrka negdje malo iznad 33 minute, što bi bilo odlično, jer za juniore Salopek je lani slavio sa 34.16, evo sada ima minutu, ako uspije istrčati drugih 5000 metara, bilo bi to minuta brže nego prošle godine. A vidjet ćemo koliko može Antonio Blažić, ove godine dvije medalje u dvorani na 1503, on je dogodine još junior 2006. godište, dogodine još dvije godine junior, on je mlađi junior, ali evo trči za juniore, isto kao i Krilić, međutim Krilić nije došao na start. Salopek čini se stvara prednost, a sada će biti zanimljivo vidjeti Blažić i Tomčinić koliko imaju snage. Sada je prošlo pola staze, ali treba još pretrčati 5000 metara. Ivan Čalić vodi Bjelovar, a Cvitić tamo također prošao 5 km. Sada ćemo vidjeti sljedeći prolaz ovdje na cilju kada bude još 10 krugova do kraja. Sutra Hals starije kategorije, rukovoditelj natjecanja Franjo Pavlović. Sutra od 11 sati, Hrvatska atletska liga Sjever, prvo kolo ovdje na Mladosti za starije kategorije, evo, pa svi koji se nisu do četvrtka u ponoć uspjeli prijaviti, mogu doći navijati i pogledati otvaranje Hals sezone za 2023. Dvostruki program u organizaciji Mladosti iz Zagreba. Salopek čini se da čak i pojačava, vidjet ćemo sada nešto iznad 16.30 je bio 5000 metara, vidjet ćemo sada 6. kilometar Salopeka. Salopek bit će to negdje na 20 minuta, dakle i dalje dobar ritam. 20.02. Thank you.
Salopek, dakle i dalje velika prednost, branite naslova, član Svetice Zagreba, 2004. godište, čeka prolaz na 7 km. Salopek trenutno u ritmu 3.20. Dalje diktira ritam za svoj osobni rekord, Blažić ovdje na drugom mjestu. Mislim da je Cvikić se sad probio na treće mjesto, Tomčinić četvrti, tu je i Kožul i dvojica krekača iz Borika, Ozatić i Čavić. Salopek čeka sljedeći prolaz na 8 km. Salopeka na 8 km, negdje oko 26.40, vidjet ćemo sada Blažić, također niže krugove. Semafor pokazuje brojač krugova vodećem trkaču i svima onima koji nisu iberundani, ostalima suci govore još koliko imaju do kraja. Obavili smo sva proglašenja za hodački dio prvenstva Hrvatske. Jutros od 12 sati u podne točno krenuli su Limač i Limačice. Utrka koja se računala za Grand Prix Walking Croatia za 2023. godinu. Sjedile su utrke mlađi kadeta, mlađi kadetinja, kadeta, kadetinja, mlađih juniorki, te juniora, juniorki, seniora i seniorki. A sada gledamo trkački dio, prvu disciplinu, gdje su juniori, a polako se pripremaju seniorke. Nadamo se da su sve prošle prijavni centar. Kod juniorki prijavljene su Bartaković, Budimir, Katanec i Berić. A kod seniorki Faber, Kovac, Superina, Šrut, Malović, Lušanac, iza konkurencije Van de Berg i Haller. Dakle, na vrijeme se prijaviti u prijavni centar, pokazati startne brojeve, dresove i izjavu o obući sprinterice ili tenisice, onda u 18.50 seniori, posljednja utrka prvenstva Hrvatske u hodanju i trčanju na 10.000 metara u ovoj seniorskoj kategoriji.
200 metara do prolaza, 8 km za Salopekak. Blažić, Cintić se oporavio i sada ima ispred sebe Blažića. Kožu vide Rita Melo, prilagođen svojim mogućnostima, a vidjet ćemo sada prolaz Salopek. Bit će to nešto iznad 27 minuta, još 5 krugova za Salopeka, Tiho Salopek, 2004. Svetice Zagreb. Prošlogodišnji pobjednik sa 34.6.6, nakon 4 km krenuo u promjenu 27.13.14, tu negdje prolazi Salopek 8 km. Negdje oko 3.25 sada vrti kilometar Tiho Salopek. Vidjet ćemo sada i ostale trkače. U svakom slučaju vodeći Salopek još 5 krugova, posljednje 2 km. Ivan Cvitić, Agrom Zagreb, startni broj 191, 2005. godište. Niko Kozul, također 2005. 192. Osvajač medalja, dvoranskih medalja na 800 metara u kategoriji juniora, mlađi seniora, a Salopek još 4 kruga. Pravi se trkača Borika, Ozlatić i Čavić. Ozlatić zada Ruda Čavića, a ovo je i dalje drugo plasirani Antonio Blažić, iza njega Ivan Cvitić. Trkači i trkačice na 10.000 metara, tamo na prilike 250 metara do cilja, imaju stol sa okrepom po pravilima propozicijama, dakle može se uzeti i voda i nastaviti utrka. A Salopek sada još 200 metara do pretposljednjeg kilometra, do 9 km za Salopeka. Tri kruga ukupno, 200 metara do prolaza. Seniori također vodite računa o prijavnom centru za seniorice trče trkače iz Velike Gorice, Setica, Mladosti, Slavonije, Žito, Osijek, Koprivnica, Agrama, Sljemena, Kvarne Rijeke, Borik, Bjelovar, Maksimir, Župera, Varaždin, Maratonjave, Kutina i izvan konkurencije Matija Rizma, Lizmas, Ljubljane. Tako da vodite računa o vremenu prvog i drugog poziva. Izjava o sportskoj obući potpisana, dakle proizvođač, model, veličina, predati i naravno trčati u klubskim dresovima. Salopek je tamo prošao 30.51 u posljednje kilometre. Tihom Salopek, prošlogodišnji pobjednik, evo smiješi mu se, čini se, još jedna titula prvaka juniorskog na 10.000 metara, obrana naslova prošle godine kada je trčao 34.61, sada je prošao ispod 31 minute 9 km. I vidjet ćemo može li ići ispod 34 minute Tihon Salopek.
trebamo negdje na 3.10 otprilike posljednji kilometar, sada je u posljednje dva kruga. Antonio Blažić, 189 startni broj. A sad opet u posljednjih 600 metara. Torčinić, Velika Gorica, iza njega Ivan Cvitić. Cvitić je na treće mjesto, iza Cvitića Ožvatić. Međutim, tu je bilo i zarundanje, a Salopek ulazi sada u posljednji 400 metara. Vidjet ćemo koliko mu treba za posljednji krug. 34.16 je trčao lani kada je bio prva hrvatski. Salopek sada prolazi negdje na 33 minute, nešto malo ispod 32.58 za Salopeka. I bit će to tu negdje blizu svog osobnog rekorda. Nakon 4 km krenuo u solo utrku, a vidjet ćemo sada pozvonjali ko nam je u posljednjem krugu. Za sada Salopek, još 300 metara do cilja. Salopek čini se i finišira, vidjet ćemo, pokušava ići brže 34.16 koliko je trčao lani. Para pozivimo jednim velikim pljeskom, prvi koji je pretrčao 25 krugova po nebaš idealnim uvjetima. Evo Salopek, ostale mu još manje 100 metara do cilja i bit će to čini se brže nego što je trčao prošle godine. Čestitke Tihomu Salopeku, koji je pobjedio nešto zbjeno s rezultatom 34 minute i 12 sekundi, možda 13 tu negdje, u svakom slučaju brže nego prošle godine kada je slavio sa 34.16. Imali su dobre prolaze, ali ostao je sam i stoga onaj rezultat od 33.30 je možda izostao, ali u jačoj konkurenciji sigurno da i ovi juniori mogu puno brže. Čekamo sada da vidimo ko nam je još u posljednjem krugu. Na stazi su još Blažić, Cvitić, Tončinić, Ožvatić, Čavić i Niko Kožuh. Ovo je Antonio Blažić. Da vidimo Blažić. Ispod 35, 34.57, nesužbeno za prvu utrku Antonija Blažića, koji je mlađi junior, evo, nakon bronce i srebra u dvorani na 3500 metara, sada srebro na 10.000 metara iza Tihona Salopeka, dakle kojih 45 sekundi iza njega, dakle dvojica u cilju, Salopek Blažića, čini se da dolazi i Ivan Cvitić, još jedan trkač Agroma iz Zagreba, koji će završiti utrku na 35.40 za Cvitića. 35.40 držao se četvrtog mjesta, ali onda se negdje na 600 km probio na treće mjesto i evo i njega u cilju, dakle Salopek, Blažić, Cvitić. To je poredak, a posljednji krug očekuje Novu Tomčevića. Sad još dobro.
ovlašeni klub za Kožula. Vinko Kožul, posljednjih 400 metara. Dakle, to je pozicija broj 5, Točinić četvrti, 200 metara do cilja, Kožul peti, nešto malo više od 300 metara do završetka. Tomčinić negdje oko 37.40 i sada čekamo ulazak i Kožula. I Kožul je završio svoju trku na granici 38 minuta, možda malo brže. Sada čekamo još dvojicu trkača Borika iz Bjelovara, a točno za 6 minuta krenut će onda utrka seniorki i juniorki. 4 juniorki, 8 seniorki, od toga 6 u konkurenciji. Dakle, 6 seniorki, 4 juniorki u konkurenciji za prvenstvo Hrvatske. A imamo i dvije izvan konkurencije, iz Amsterdama, Nizozemska, Ines van den Berg je prijavljena. Vidjet ćemo da se doći na start. I Lea Haller je ovdje iz Slovenije, Atletsko društvo MAS Ljubljana. Čini se da ulazi Ožatić u cilj i čestitke njemu na završenoj utrci. Antoni Ožatić, 2005. godište, Borik Bjelovar, evo 39.13 neslužbeno vrijeme, evo nešto malo brže od 4 minute po kilometru za Ožatića, koji je do godine također junior, dok će dvostruki prvak juniorski Hrvatske Salopek do godine trčati za seniore. Evo imamo još jednog trkača, pa ćemo njega pričekati, Ivana Čavića, a izlaze nam juniorke na zagrijavanje. Tu je braniteljica naslova, Lorena Bartaković, 38.18 trčala je prošle godine kada je postala juniorska prvakinja Hrvatske, inače nije mlad juniorski rekord Hrvatske, 36.47 iz 2021. A pozdravimo ovdje i trkača iz Borika Bjelovara, Ivana Čavića, koji će završiti evo na 40 minuta i 40 sekundi, evo možda malo koja sekunda brže, 40, 30,